Učimo abecedu. Slovo A. A kao auto. A kao autobus. A kao ananas. Slovo B. B kao banana. B kao brod. B kao bizon. Slovo C. C kao cipela. C kao cigla. C kao cvet. Slovo Č. Č kao čekić. Č kao čizma. Č kao čamac. Slovo Ć. Ć kao ćebe. Ć kao ćup. Ć kao ćurka. Slovo D. D kao dinosaurus. D kao doktor. D kao drvo. Slovo Đ. Đ kao đak. Dž kao džip. Dž kao džem. Slovo Đ. Đ kao đak. Đ kao đevrek. Đ kao đurđevak. Slovo E. E kao ekser. E kao eskim. E kao ekran. Slovo F. F kao foka. F kao fabrika. F kao fenjer. Slovo G. G kao golub. G kao grana. G kao grožđe. Slovo H. H
kao harmonika. H kao hijena. H kao hleb. Slovo I. I kao igla. I kao iglu. I kao ibis. Slovo J. J kao jelen. J kao jelka. J kao jež. Slovo K. K kao keks. K kao konj. K kao krava. Slovo L. L kao lav. L kao lisica. L kao lubenica. Slovo Lj. Lj kao ljubičica. Lj kao ljudi. Lj kao ljuljaška. Slovo M. M kao mačka. M kao majmun. M kao mesec. Slovo N. N kao naočare. N kao nebo. N kao nosorog. Slovo Nj. Nj kao njorka. Nj kao njuška. Nj kao njiva. Slovo O. O kao oko. O kao oblak. O kao obuća. Slovo P. P kao pas. P kao puž. P kao ptica. Slovo R. R kao raketa. R kao ris.
R kao ruka. Slovo S. S kao sladoled. S kao slon. S kao sunce. Slovo Š. Š kao šibica. Š kao šah. Š kao šešir. Slovo T. T kao trava. T kao tigar. T kao taksi. Slovo U. U kao udica. U kao upaljač. U kao usisivač. Slovo V. V kao vrata. V kao vuk. V kao voz. Slovo Z. Z kao zmija. Z kao zavesa. Z kao zubi. Slovo Ž. Ž kao žaba. Ž kao žir. Ž kao žena. Ovo je abeceda. Hvala na pažnji.